U hramu Hrista Spasitelja u Banja Luci služena je ponoćna liturgija koju je povodom najvećeg hrišćanskog praznika Vaskrsa služio njegovo preosveštenstvo episkop banjalučki Jefrem. Više stotina vjernika najznačajniji hrišćanski praznik dočekalo je u banjalučkom hramu Hrista Spasitelja. Okupljeni su poslali poruku mira, zajedništva i ljubavi. Ovo je najradosniji praznik nas Srba, srpskog naroda, pa čak ni ova kiša ni ovo vrijeme ne može nas spriječiti da večeras zajedno ovdje u našem hramu proslavimo danas, večeras i ako Bog da još dugo godina. Ovaj praznik predstavlja za mene lično, a i za sve vjernike, jedan od najvažnijih hrišćanskih praznika, a u smislu porodice i ličnog života, okupljanje porodice oko hrišćanskih vrijednosti. Kuvali smo jaja, farbali juče, prekliče, večera smo na liturgiji i sutra naravno u trpezu. Najradosniji hrišćanski praznik, to je iskupljenje za sve u životu. Mislim da je to put kojim svi treba da idemo i nekako ja mu se radujem. Vaskršnjoj liturgiji prisustovao je i gradonačelnik Banja Luke, Draško Stanivuković, koji je sve vjernike podsjetio na važnost čovječnosti u ovozemaljskom životu. Evo dočekujemo praznik nad praznicima koji nam poručuje jednu najuniverzalniju poruku, a to je onaj život poslije ovog života u koji vjerujemo. To znači da svaki čovjek ima jedno suštinsko zavještanje da u ovozemaljskom životu koji uvijek bude kratak ostavi ono zavještanje iza sebe zbog čega i treba i može da zasluži vječni život u koga vjerujemo. Taj put nam je dao Isus Hristos i evo na svako njegovo vaskrsenje, na svaki Vaskrs se toga prisjećamo. Njegovo preosveštenstvo vladika banjalučki Jefrem okupljenim vjernicima čestitao je Vaskrs. Svima vama ovdje prisutnim, svim žiteljima našega grada, naše banjalučke eparhije, ali šire, svim ljudima dobre volje koji se Bogu mole i koji danas proslavljaju Hristovo vaskrsenje, svima čestitam i sve pozdravljam radosnim pozdravom. Hristos vaskrse! Vaskrsenje i vječni život osnova su hrišćanske vjere. Vaskrs vjernicima učvršćuje vjeru u snagu života, pruža utjehu i ohrabrenje i daje smisao ljudskom postojanju.